Kategorički imperativ Immanuel Kant. No kakav to može biti zakon kojeg predodžba, a da se ne uzme u obzir učinak koji se od toga očekuje, mora određivati volju da bi se ona bezuvjetno i bez ograničenja mogla nazvati dobrom. Budući da sam volji oduzeo sve nagone koji bi za nju mogli proizijaći iz pokoravanja bilo kojem zakonu, ne preostaje ništa osim opće zakonomjernosti djelovanja uopće, koja sama sebe služi volji kao princip, to jest uvijek trebam postupati tako da također mogu htjeti kako bi moja maksima trebala postati općim zakonom. Ovdje je dakle sama zakonomjernost uopće, a da se ne postavlja kao temelj nikakav zakon koji je određen za neko djelovanje, ono što volji služi kao princip i što joj i mora služiti zato ako dužnost uopće ne bi imala biti prazna obmana i himeričan pojam. No s time se obični ljudski um u svojem praktičnom prosuđivanju potpuno i slaže, pa ima rečenični princip uvijek pred očima. Postavimo na primjer pitanje, zar ne smijem kada sam u stisci dati obećanje s namjerom da ga ne održim? Ovdje mi je lako napraviti razliku koju može imati moje značenje pitanja da li je pametno ili je u skladu s dužnošću dati lažno obećanje. Prvo se bez sumnje može češće dogoditi. Ja do duše dobro vidim da nije dosta da se pomoću takve izlike izvučem iz sadašnje neprilike. Naprotiv, moram dobro razmisliti ne bi li za mene iz te laži kasnije mogla nastati mnogo veća neprilika nego što su one od kojih se sada oslobađam, ne bi li za mene, budući da te posljedice kraj sve svoje navodne lukavosti ne mogu tako lako predvidjeti, jednom izgubljeno povjerenje moglo postati daleko štetnije nego sve ono zlo za koje sada mislim da sam mu izbjegao. Nije li urađeno pametnije ako se pritom postupa prema nekoj općoj maksimi i učini navikom da se ne obeća ništa više nego što se namjerava održati? No, meni ovdje ubrzo postaje jasno da se takva maksima uvijek osniva samo na zabrinutosti zbog štetnih posljedica. Posve je nešto drugo reći istinu iz dužnosti nego iz zabrinutosti zbog štetnih posljedica, dok u prvom slučaju pojam djelovanja sam po sebi već sadrži za mene zakon, dotle se u drugom moram tek drugdje ogledati kakvi bi učinci za mene bili povezani s time. Ako se naime udaljimo od principa dužnosti, onda je to posve sigurno loše. Ali ako se iznevjerim svojoj maksimi razboritosti, onda mi to kad kada ipak može biti od koristi, premda je dakako sigurnije ako ostanem kod nje. Da bi se međutim u pogledu rješenja ovog zadatka, je li lažno obećanje u skladu s dužnošću, poučio na najkraći, a ipak nesumnjivi način, zato samog sebe, pitam. Da li bih ja bio zadovoljan time kada bi moja maksima da se neistinitim obećanjem izvučem iz neprilike bila valjana kao opći zakon, kao za mene, tako i za druge, i da li bih ja mogao reći samom sebi, neka svatko dade neistinito obećanje kada se nađe u neprilici iz koje se na drugi način ne može izvući. Tako ubrzo postajem svjestan da do duše mogu htjeti laž, ali da nikako ne mogu htjeti opći zakon da se laže. Prema takvom zakonu zapravo ne bi bilo nikakva obećanja, jer bi bilo uzaludno da o svojoj navodnoj volji u pogledu svojih budućih djelovanja uvjeravam druge koji tome uvjeravanju ipak ne bi vjerovali ili koji bi mi vratili milo za drago ako bi mi u prenagljenosti povjerovali. Dakle, moja bi maksima morala uništiti samu sebe čim bi se napravila općim zakonom. Što dakle imam činiti da moje htjenje bude čudoredno dobro, zato mi nije potrebna dalekosežna oštroumnost. Neiskusan u pogledu toka svijeta, nesposadan da budem spreman na sve njegove događaje koji se zbivaju, samo se pitam. Možeš li također htjeti da tvoja maksima postane i općim zakonom? Ako ne možeš, onda je treba odbaciti. I to ne radi štete koja čeka tebe ili koga drugog, nego zato što kao princip ne može pristajati u moguće opće zakonodavstvo. Ume, međutim, prema tome zakonodavstvu sili na neposredno poštivanje, kod kojeg za sada do duše još ne uviđam na čemu se osniva, to neka filozof istraži.
No ja razumijem ipak bar toliko da je to takvo cijenjenje vrijednosti koja daleko preteže svaku vrijednost onog čemu se pridaje vrijednost po nagnuću i da je nužnost mojih djelovanja iz čistog poštivanja praktičnog zakona ono što čini dužnost. Pred njom mora uzmakti svaki drugi motiv, jer je ona uvjet po sebi dobre volje, a njezna vrijednost sve nadilazi. Tekst preuzet iz Immanuel Kant, Utemeljenje metafizike čudoređa. Preveo Josip Talanga, u Josip Talanga, Klasični tekstovi zetke, Hrvatski studij, Zagreb, 2001. Stranica 71 do 72.